borba za slobodno i neovisno i profesionalno novinarstvo počinje od borbe za zaštitu radničkih prava novinara. Jer samo kada imate sigurnu egzistenciju, kada su zaštićena vaša prava i znate da nećete dobiti otkaz ili manju plaću, možete biti slobodni i ne morate i ne potpadate pod ucjene ili pritiske. Zato je ova borba izuzetno važna. Zajedno sa drugim sindikatima želimo se izboriti za otvaranje pregovora o granskom kolektivnom ugovoru kako bi pokušali pružiti barem osnovnu sigurnost većini kolega u medijima u Hrvatskoj. Dakle, radnici u Hrvatskoj općenito su obespravljeni sa vrlo niskim plaćama, lošim uvjetima rada. Jedni od radnika koji rade u takvim uvjetima o kojima pričamo, o kojima ćemo danas posvetiti najviše pozornosti, su upravo radnici u medijima svih struktura. Znači, nisu to samo novinari, to su i tehničari, snimatelji, i pomoćni radnici, svi koji zapravo su zaslužni da mi imamo, kako bi se reklo, sliku i to. Uistinu, razina plaća zaposlenih u medijima je nešto što se nijedna država ne bi smjela dozvoliti, a podle meni država Hrvatska, bez koje mnoge sjednice, ako ćemo sjednice vlade ili bilo koji drugih, ne bi javno znala što se događa da nema vas medija. Plaće su takve da radnici do 15. mjesecu, nekako poslije 15. kako ko se snalazi. Ono što je posao sindikata ni nama nikad nije bilo uistinu teže pregovarati, poslodavaca ima svakakvih, svako bi iskoristio rad radnika, niko ne bi platio onoliko koliko njegov rad vrijedi. Posao nam je danas zapravo kroz jedino što možemo, a to je unapređenje sustava kolektivnog pregovaranja, jer socijalni dijalog je nema alternativu, to je ključ uspjeha, i nama je posao zapravo naći način kako dostići sektorski kolektivni ugovor, i kroz kolektivni ugovor, jer to je jedini način, zapravo zaštititi, povećati materijalna prava svih zaposlenih u sustavu medija. Nažalost, u našoj zemlji to je gotovo sramota pitati. To se doživljava kao nekakav relikt davnih vremena, smiješni smo mi koji se borimo za kolektivne ugovore. To nije relikt davnih vremena, to je evropska norma, zahtjev, praksa, svakodnevica. U tim nekim zemljama kojima težimo, i studenti novinarstva imaju svoje vrste kolektivne ugovore kojima su zaštićene njihova radnička prava i njihov studentski rad. A kamoli u velikim medijima poput vaših u kojima vi radite. Imali smo jednu fazu prije 10 godina, sa mnom su kolege koji su sudjelovali u pregovorima na nacionalnoj razini kako bi granskim kolektivnim ugovorom pokušali riješiti radnička prava u medijima. Nažalost, do dogovora nije došlo. 10 godina je pauze, ništa, stvari idu sve gore i gore. I sve manje i manje kolektivnih ugovora. Oni koji su postojali, istekli su. Sada imamo zapravo novo potpisanje samo u HINA-i i u HRT-u. Ne samo za poslodavce, nego i za radnike. Evo, toliko s moje strane u ovom uvodnom dijelu. Hvala. Dakle, nastavno na moje kolege, mislim da je posve jasno da je sustav kolektivnog pregovaranja proces i da jedini način na koji možemo poboljšati prava radnika i radnica u sustavu medija su kolektivni pregovori. Sve što je dosad rađeno, uvijek kada postoji barem određena praksa, bolje nego da postoji nikakva. No, međutim, mi smo postali od samog trenutka svjesni da upravo ako se udružimo zajedno, znači nekako najjači, da tako kažem, sindikat u ovom sektoru, da možemo biti određena snaga prema poslodavcu ili prema poslodavcima, bit će i puno. Nijednom poslodavcu nije drago imati sindikate, ali bez sindikata radnici moraju znati da nemaju kolektivnog ugovora. Pa, kratko rečeno, nije sporno da je kolektivni ugovor, pregovaranje kolektivnog ugovora jedna od temeljnih zadaća svakog sindikata, i o važnosti kolektivnog ugovora rekli su moji prethodnici, dakle tu nemam šta dodati. Ja, evo, mogu iz svog iskustva reći zašto
mi nemamo kolektivne ugovore, znači u medijima, uglavnom nemamo. Tu sad mogu govoriti o znači, pregovorima za granski kolektivni ugovor koji su spomenuti ovdje i koje želimo nastaviti, a i o kolektivnom pregovaranju u večernjem listu u kojem sam ja bio. Dakle, što se tiče granskog kolektivnog ugovora, rekli su prethodnici otprilike gdje je zapelo, ali zapravo po meni je važno to da u Hrvatskoj ne postoji dobar ambijent za pregovore o kolektivnom ugovoru, dakle nema dovoljno svijesti ni kod poslodavaca kolika je važnost kolektivnog ugovora u jednoj stabilnosti i poslovanja, a nažalost nema dovoljno svijesti ni kod radnika koji brzo podviju repove, što bi se reklo. U tim pregovorima, dakle, treba više solidarnosti, apsolutno nije bez veze najveći poljski sindikat, jedan od sindikata koji je ostavio traga u svjetskoj povijesti sindikalizma, zvao se Solidarnost. Što se tiče pregovora o granskom kolektivnom ugovoru, dakle, tu je bilo stalno izvlačenja i problemi koji su spomenuti, oko, manje više oko svega, posebno oko tarifa, dakle, ali zapravo nije bilo dovoljno po meni volje od strane poslodavaca, oni su stalno i mijenjali svoju pregovaračku ekipu, jedni su ulazili, drugi su izlazili. A što se tiče sa strane sindikata, postojala je bojazan da ako se potpiše neki kolektivni ugovor koji nudi manja prava nego što su ih tada imale naše podružnice, da bi onda poslodavci mogli jednostavno primjenjivati granski kolektivni ugovor, dakle da bi se prava derogirala.